Kadrovi su ovo eksperimentalnog video uratka Duša svijeta, kojeg je autorica Vesna Srnić, sveučilišna profesorica učiteljskog studija u Slavonskom Brodu, izradila sa studentima u okviru kolegija Multimedijska kultura. Uspješnost njihova ostvarenja prepoznata je i od organizatora 24. Međunarodnog muzičkog bijenala, u sklopu kojeg je ovaj audio-vizualni mozaik i predstavljen javnosti u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika. To je zapravo, možemo reći, zbir sjemenskih dijelova molitvi, mantri cijeloga svijeta. Išli smo na relevantne i na najsnažnije religije, dakle kršćansku, hinduističku, budističku, islamsku i židovsku. Multimedijska poema je zapravo suzvučje svih tih molitvi i mantri, i ono što je zanimljivo i zašto smo zapravo ovdje na muzičkom bijenalu, što smo napravili suzvuk i u jednom trenutku suzvučje svih, dakle, sjemenskih dijelova molitvi i mantri, dakle om, Allah, šalom, amen. Znači taj dio u suzvučju je jedno brujanje svijeta u ovom trenutku i završava u bijelom. U projektu je sudjelovalo 25 studenata druge godine, koji su saznanja o svjetskim religijama kreativno predočili u performanse, slike i zvuka. Oko nečeg se suglasimo, oko nečeg manje, oko nečeg ne, i onako izaberemo demokratski, jeli, što od ekipa, jeli, što najviše se sviđa, kako to najbolje izgleda. Uglavnom to su fotografije koje su potom, znači, umetnute u vremensku liniju, ne znam, određena fotografija 50 sekundi, i sad kad se nagomila tih fotografija bude tak materijala, pa smo onda još izdvojili, ono, birali smo bolje, lošije, kvalitetnije, koje se više uklapaju u projekt, koje više se uklapaju u priču, u koncept, i tako smo izabrali. Misao vodilja u nastajanju Duše svijeta bila je, kako sami autori kažu, osvještavanje o sličnostima u naizgled različitom. Koliko su u tome uspjeli možete provjeriti i vi na kontinuiranoj projekciji ovog video rada, koja se do 28. travnja održava u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika.